U aprilu 1992. godine agresor je zauzeo jedno od najznačajnijih kota oko Sarajeva, plato Igmana i Bjelašnice. U isto vrijeme tadašnji policajci Hadžića organizovano kreću u odbranu. Jedinica policije, znači pripadnika rezervnog i aktivnog sastava, je preko sela Lokve, herojskog sela Lokve, putem spasa izašlo, znači, na ove terene, gdje smo veoma brzo jednom efikasnom iznenadnom akcijom četnike stjerali sa ove planine. I tada je nas bilo negdje oko 28, nije nas 30 bilo. Osim krvavih borbi i neadekvatne opreme loših vremenskih uslova, sjećaju se preživjeli borci i ovih jelki za koje ih vežu posebna sjećanja. Sjećam se svih ovih jelki za nas, jer ova svaka jelka trebala biti naš grob. Ima 32 jelke, a nas je bilo 28. I vas da smo šali, treba nam još četvorica. Ovi nekadašnji borci na prvim linijama imaju mnogo toga reći i anegdota za ispričati. Boli ih, kažu, što nemaju kome. Meni je žao samo što omladine, što škole se ne uključe, da škole, da mi preživjeli borci možemo djeci to prenijeti. Neke svoje detalje, događaje, da se malo zabavimo s djecom, da i nasmijemo. Nezaposlenost. Nema se. Borci su ogorčeni. Najvjerojatnije da toga neće da izlaze na skupove. Osim na spomen obilježje poginulim šehidima i borcima, cvijeće je položeno i na grob ratnog komandanta Čedomira Domuze. U dvije industrijske zone u Hadžićima, prema riječima načelnika općine, do sada je uloženo oko 350 miliona maraka, uglavnom stranog kapitala. Budući da ove zone raspolažu sa 300 duluma neiskorištenog zemljišta, načelnik Jubović kaže kako bi se on trebao itekako iskoristiti za privredu, a za nju tvrdi ni jedna vlada do sad nije imala dovoljno sluha. Rješavanjem tog prostora i popunjavanjem tog prostora onda bi mi išli dalje sa pripremom novih, jer mislim da nije pametno uzimati novo građevinsko zemljište, a da ovi 300 duloma ne budu iskorišteni. U kantonalnoj privrednoj komori kažu da industrijske zone treba dati besplatno onima koji žele pokrenuti proizvodnju i zaposliti radnike. To između ostalog podrazumijeva da bi bilo potrebno i za prvu godinu poslovanja tih privrednih subjekata osloboditi te nove poduzetnike poreza i doprinosa. Na taj način ne bi ništa država gubila. U Ministarstvu privrede svjesni su sporog razvoja industrijskih zona. Kako bi obezbijedili što više sredstava za ove namjene, pokrenuti su razgovori sa predstavnicima Evropske unije oko dobijanja sredstava iz IPA fondova. Hadžići su jedna od općina sa najvećim šumskim potencijalom. 200 kvadratnih kilometara ove općine prekrivene šumom. Iako nemaju konkretne podatke, općinski vijećnici ukazuju na porast nelegalne sječe. Za stanovništvo koje živi na području općine Hadžići ne izdaju se drva i samim tim dolazi do velikih krađa, ne krivicom naroda, već uglavnom krivicom Sarajeva šuma koji ne daju ogromno drvo. Pa smo shodno tome donijeli zaključak da se do kraja septembra izvrši redovno snabdjevanje ogrjevnog drveta lokalnog stanovništva i da se povećava broj službenika koji rade na toj vrsti usluga, to jeste da službenici rade i u vikend dane. Iz kantonalnog javnog preduzeća Sarajevo šume ističu kako ne mogu zaštititi cijelo područje jer nemaju dovoljan broj uposlenika. Javno kantonalno preduzeće Sarajevo šume pristupilo izradi sistematizacije uposlenika, tako da ćemo na ove oblast koja je zadužena za izdavanje ogrjevnog drveta lokalnog stanovništva pojačati sa ljudstvom, tako da će u narednom periodu, ako nadamo se da pospješimo ovo i da neće naredni izveštaj da neće biti ovoga tipa. Od predstavnika Uprave za šumarstvo kantona Sarajevo, vijećnici su tražili da se osobama protiv kojih se vodi krivični postupak zabrani bavljenje nabavkom ogrjevnog materijala. Obzirom da smo mi u toku prošle godine radili bez zakona, sad smo donijeli zakon šuma kantona Sarajevo i želili su na taj način da se smanji taj objem bespravnih sječa. Načelnik općine Hadžići najavio je mogućnost tužbe preduzeća Sarajevo šume.
tvrdi kako rade prema zakonu o šumama iz 79. godine. Na taj način ističe razvojni potencijali ove općine su onemogućeni. Mi ćemo podnijeti tužbu i donijeti odluke na našem općinskom vijeću gdje ćemo tu odluku iz 79. godine poništiti i pokrenuti postupak da šumsko zemljište dođe u vlasništvo općine Hadžići i federacije, a da gazdovanje nad šumama imaju Sarajevo šume. To će se rješavati najvjerojatnije usvajanjem zakona o šumama koji je krovni i u prijedlogu i nacrtu novog zakona o šumama napravljena je takav zakon da imaju iste koristi i preduzeće i vlasnici šuma. Zakon o šumama federacije nalazi se u formi nacrta u Domu naroda. Ukoliko bude usvojen, bit će rešeno pitanje nadležnosti, ali i problem nelegalne sječe, ističu iz Uprave za šumarstvo kantona Sarajevo. U prvoj fazi rekonstrukcije urađena je dionica Košćan-Drozgometva, a u ovoj godini od ovog naselja do Grivića. Sad se radi dio puta do remontnog zavoda. Ono što smo rekli prošli put vrijedi i za ovu dionicu. U njen trup se ubacaju cijevi za vodu, cijevi za kanalizaciju. Evo ovaj put se ubacaju i cijevi kroz koju idu energetski kablovi za snabdijevanje koridora 5C sa strujom. Tako da je ovo ujedno i projekat državnog značaja. Povratničko naselje Grivići tokom agresije bilo je potpuno uništeno. Sad se stvaraju uvjeti za život kao i u centru Hadžića. Put će biti, kad sve ovo bude završeno, bit će u redu. Asfaltiranje, kad bude ovo voda, se radi se struja za Lepenicu tamo. I onda će biti sve ok. Donosi bolji prosperitet, normalno, bolje življenje, bolje sve, bolja komunikacija. Osim podrške održivom povratku, rekonstrukcija saobraćajnice je značajna i po tome što se sa uvezivanjem sa koridorom 5C stvaraju pretpostavke za razvoj biznisa. Imat ćemo kvalitetan put, njihovu povezanost, a ne samo Mokrina, nego i pet drugih sela koji su na Kiseljačkoj općini, a koji su funkcionalno vezani za Hadžiće i za kanton Sarajevo, a koriste ovaj put. Tako da je ovo i njima jako koristan projekat. Za sljedeću godinu u planu je nastavak rekonstrukcije puta do centra Hadžića. Prema dogovoru, projektnu dokumentaciju pripremit će Direkcija za ceste kantona Sarajevo, a općina za sanaciju i osvjetljenje mosta kod osnovne škole. Problem sa fekalnim otpadom, prema tvrdnjama mještana ulice Rakovački put, traje već 10 godina. Do toga je došlo, kažu, kad je dio mještana Miševića otvoreni kanal za odvodnju površinske vode pretvorili u fekalni kanal. Ja mislim da su se na divlje uključili kanalizaciju u ovaj kanal. I tu kad ide meni ovdje smrdi i naskuplja se i cijelu nasljed normalno smrdi. Ovi što su kopali sad ove kanale za antenu i za to, oni su sad, vidite ovaj kanal kakav je ovdje. Oni su to uzrovili, tako ostavili ovi odozvu kad puste kanalizaciju, ovdje ne može da se živi. Svoje preljeve i septičke jama su odveli u kanal koji ide, javni kanal koji ide pored ceste, koji se preljeva u određenom vremenu kad su kiše i prelazi i pravi probleme građanima na području opštine Iliđa. U posljednje vrijeme voda iz kanala prolazi ispod ceste na drugu stranu, ugrožavajući kuće i pješake. U opasnosti su i djeca. Svaki dan ovdje prođe možda neki par stotina dječaka i djevojčica i tu dolazi do problema, odnosno bojazni, da će djetetu nešto ispasti u tu vodu, a ono ne znajući da je to fekalna otrovna voda, otpadna, znači djete će se sagijeti, uzeti rukom i eto imamo problem, znači. Evo sad momentalno nailazi jedan šleper gdje djecu uprska fekalna voda. Znači to je nezdravo, nečisto, tu vodu mi unosimo u naš objekat, u kuću. U općini Hadžići kojoj pripada naselje Miševići ističu višegodišnji problem nedostatka kanalizacione mreže, no ne mogu sami ga riješiti. Očekuju pomoć od općine Liđa i kantona. Taj problem kanalizacije Miševića nije moguće riješiti po teritoriju općine Hadžići, nego se projekat mora uraditi i izgraditi na teritoriju općine Liđa. U narednom periodu nećemo izbjegavati, nego ćemo poduzeti sve da se to završi kako treba i da isto kao pravo na struju, pravo na telefon, pravo na plin, pravo na komunalne usluge ima svaka kuća i svaki građan na području općine Liđa.
U telefonskom razgovoru ministar prostornog uređenja i zaštite okoliša Zlatko Petrović istakao je da će njegovo ministarstvo podržati rješavanje ovoga problema. Ministar privrede kantona Sarajevo Emir Hrenovica potpisao je sporazume sa gradonačelnikom Sarajeva Ivom Komšićem i načelnicima 7 općina o sufinansiranju uređenja riječnih korita i čišćenja uređenog korita Miljacke. Samo općina Hadžić ovim sporazumom dobila je 240.000 maraka za regulaciju korita Zujevine. Tako bi stanovništvo ove općine bilo sigurno ukoliko dođe do poplava. Ovo je vičasta rijeka koju nikad vodostaj ne znamo i do sad smo to radili tako da smo najkritičnija mjesta zaštićivali i ovo će doprinijeti zaštiti prije svega centra Hadžića, dovršetka onog dijela u Dupovcima i zaštita lokalnog mezarija u Binježu. To su dva projekta, jedan vrijedan 1.246.000 i drugi 1.000.000 i oko 2.5 milijuna ukupno, 1.250.000. To je uređenje poljoprivrednog zemljišta u inundacionim područjima i uređenje od poplava, uređenje kod... Pećina Megara nalazi se u samim njedrima Bjelašnice. Otvaranjem ovog kompleksa obogaćena je turistička ponuda općine. Cilj je zaštititi prirodne resurse ovog kraja, koji inače obiluje vodom. Želimo da jednostavno ovim prostorima zaštitimo ove prostore, da jednostavno u ekološkom smislu pošaljemo poruku da ne može više dalje ići na ovaj način, da moramo jednostavno otvoriti, jer ovo su prostori odakle se sa vodom hrani kompletno Hadžići i Sarajevo. Ovo su prostori maltene gdje nam je tu ozdom, gdje je priroda. Regija Pijemonte provodi akciju razvoja agroturizma u planinskim područjima u Bosni i Hercegovini. Cilj je educirati predstavnike općine koji će nastaviti da razvijaju prirodne potencijale u funkciji lokalnog razvoja. Danas smo ovdje da se svečano otvori pećina Megara. Napravljen je pristupni put u okviru projekta koji je realizovala općina Hadžići, a ono što nam je posebno interesantno i mislimo da je jako vrijedno, to što danas vidimo da je lokalno stanovništvo u velikom broju došlo da prisustvuje ovaj događaju. U valorizaciju pećine Megara bili su uključeni predstavnici akademske zajednice naše zemlje i Hrvatske. Radi se o izuzetnom prirodnom bogatstvu zbog toga što je ovo jedno od najvećih nalazišta pećinskog medvjeda na Zapadnom Balkanu. I na primjeru Megara je prvi put napravljena analiza populacija pećinskog medvjeda. Napredak i u percepciji vrijednosti, znači pećina živog svijeta, ali i u potencijalu, ne samo turističko, mislim ekonomsko, nego i edukativno, promotivno. Znači cijeli kraj postane prepoznatljiv po nekim vrijednostima. Općina Hadžići u svojoj razvojnoj strategiji 2010-2015 prednost je dala turizmu. Tvrde da ovdje ne namjeravaju stati. Naredni koraci su povezivanje ovog izletišta sa Sarajevom biciklističkim stazama preko Bjelašnice.